Dobro jutro svima, dobrodošli na još jednu tiskovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a, redovito ću reći ponedjeljkom. Danas ćemo obraditi dvije teme, to je uvođenje transparentnosti u gradu Zagrebu i ono što je već kolega krenuo prošli put i pretprošli put, gledali smo povećanje plaća u gradu Zagrebu i blagorečeno za obilaženje istine o stvarnom stanju. Evo ga, prošli tjedan gradonačelnik je sa velikim naslovima i okviru predizborne kampanje najavio uvođenje transparentnosti u gradu Zagrebu kao jedan od velikih dosega grada Zagreba i pionira na tom području. Mi evo ga iskreno u HSLS-u ne znamo, ali je gradonačelnik prespavao proteklih nekoliko godina ili je ovo savjet PR agencija zbog predizborne kampanje. Ja ću vas podsjetiti da je HSLS konkretno prije 5 godina uveo transparentnost u Bjelovar 2019. godine. Transparentnost je uvedena Zakonom o lokalnoj samoupravi i Zakonom o proračunu. Zakonska obaveza je 2022. godine, znači prije 3 godine. Daleko grad Zagreb kaska za time. U svakom slučaju to je pozitivan iskorak i to pozdravljamo. Da konačno građani i vi, javnost, novinari, imate pravo znati kako se troši vaš novac, a ja ću vas podsjetiti da se ovdje radi o 2,5 milijarde eura, od koga će biti 1,7 milijardi eura dostupno u aplikaciji transparentnosti, i to je ono za pohvaliti, jer svi mi imamo pravo bilo gdje se nalazimo i znati kako se troši naš novac, pogotovo u gradu Zagrebu, čiji je proračun veći od svih proračuna, zajedno od svih gradova u Republici Hrvatskoj. Bilo bi žalosno da grad Zagreb ne omogući svojim građanima uvid, niti javnosti, u gradski proračun. Ono što nas zapravo bi voljeli, da se s tom mislom i prošle godine gradonačelnik vodio, kada je donosio odluku o sufinanciranju medija, kada je donosio odluku o sufinanciranju udruga i raznih povjerenstva, gdje su se takve odluke donosile u uskom kružuku ljudi, a poslije ih je ozakonio aktima gradonačelnikama da su postale zakonski izvršne. Tu nije bilo transparentnosti, mi ni danas ne znamo koji su bili kriteriji kada su se te odluke donosile. Nemojmo zaboraviti da se ovdje radi o enormnim sredstvima u gradu Zagrebu, puno većim od ulaganja u nekakve kapitalne projekte. Ono što sam još htio reći, da zapravo bi voljeli da je, evo ga, gradonačelnik ove protekle 3 godine primijenio i alate koji smo mi zapravo i način i politike koje vodi HSLS u Bjelovaru u proteklih 3 godine u Zagreb bi imao sigurno danas daleko manji porez, daleko bi bio privlačniji za investitore i za ulaganja, a nažalost možda evo i do kraja mandata i to doživimo. Ono što bi pozvao ispred HSLS-a gradonačelnika, da alate transparentnosti, koji je najbolji alat protiv korupcije u javnim službama i samovolje gradske uprave i gradonačelnika, uvede u sve javne tvrtke i ustanove grada Zagreba. Evo, toliko samo o transparentnosti, a sad će kolega o plaćama. Evo, izvolite.